Dobrodošli poštovani, vrijeme je za naš dnevnik, evo najava s kojim ga otvaramo. Od ovoga tjedna počela primjena novih cestovnih pravila. Na e-romobil samo s kacigom nema slušalice u vožnji ni na biciklu, prekršitelji će biti novčano kažnjavani. Brucoš ima 4 fakulteta, nude se jedinstvene stipendije u Hrvatskoj, tko zadovolji ostvaruje pravo na 450 eura mjesečno kroz 12 mjeseci. Blagdan Velike Gospe i ove će godine u Aljmaško svetište dovest velik broj hodočasnika. Problem bi mogli biti radovi na cestama kroz Sarvaš i dalje, zbog kojih će policija preusmjeravati na 10 km duži obilazak. Dobrodošli poštovani još jednom na početku dnevnika. Od ovoga tjedna počela je primjena novih cestovnih pravila. Na e-romobil i druga vozila iz novo uvedene kategorije osobna prijevozna sredstva po novom se može samo s kacigom. Uvodi se i stroga zabrana nošenja slušalica u vožnji, pa i za bicikliste, i druga pravila i obveze kretanja. Prekršitelji će biti novčano kažnjavani s prosječno 500 kuna. Hrvatska je službeno jedina zemlja uz Dansku koja je uvela obvezu nošenja kacige za sve vozače električnih romobila. Jedna je to od stavki izmjene i dopune Zakona o sigurnosti prometa na cestama koja je na snagu stupila 30. srpnja. Ona se prije svega odnosi na novu kategorizaciju vozila. To je osobno prevozno sredstvo u koje spada i električni romobil, odnosno električni romobil snage do 0,6 kW ili motorni romobil do snage 25 kubičnih centimetara koji može razvijati najveću brzinu od 25 km na sat. Znači to su osobna prevozna sredstva, znači sredstvo bez sjedala na kojem se može voziti samo jedna osoba, odnosno osoba koja s njim upravlja. Vozač osobnog prijevoznog sredstva za vrijeme vožnje na glavi mora nositi kacigu. Smije se kretati isključivo biciklističkom stazom, osim u slučajevima kada ona ne postoji. Tada mu je dozvoljeno kretanje kolnikom, pločnikom ili drugim javnim površinama poput trgova. No onda brzina mora biti prilagođena brzini kretanja pješaka. U suprotnom slijede kazne. Pa recimo kazne predviđene za nekorištenje kacige, zaštitna kaciga je obvezna na korištenje, sad mora se koristiti prilikom upravljanja osobnim prevoznim sredstvom, kazne 300 kuna. Recimo za vrijeme uvjetima smanjene vidljivosti noću, također mora imati na sebi reflektirajuće prsluke. Naprijed na tome električnom mobilu mora biti upaljeno bijelo svjetlo, do zada crveno svjetlo i ne smije se dvije osobe prevoziti, kao što sam rekao. Već isto su kazne 300 kuna. Recimo upravljanje pod utjecajem alkohola, isto na električnom mobilu kazne 500 kuna, isto kao i za bicikl. Strogo je zabranjeno koristiti se slušalicama za vrijeme vožnje. No ta izmjena zakona od sada odnosi se i na bicikliste. Uz spomenute novine važno je za naglasiti i kako policija trenutno provodi akcije u mreže prometnih policajaca Europe s ciljem povećanja sigurnosti sudionika u cestovnom prometu. Rodpol svake godine donosi plan postupanja pojačanih mjera koje se provode tokom cijele godine. Recimo, konkretno u ovom slučaju se sad provode pojačane mjere nadzora brzine kretanja vozila na području Republike Hrvatske od 8. do 14. kolovoza. Jer svjedoci smo da je neprilagođena brzina najčešći uzrok prometnih nesreća sa teškim posljedicama, odnosno sa smrtnim posljedicama. Jer u prvom kvartalu ove godine na hrvatskim cestama ukupno je smrtno stradala 51 osoba, od čega 24 osobe stradalo zbog neprilagođene brzine. Ni u našoj županiji brojke nisu pozitivnije. Osvrnemo li se samo na lipanj i srpanj, na području policijske uprave Osječko-baranjske u prometnim nesrećama smrtno je stradalo 5 osoba, od kojih 2 zbog neprilagođene brzine, odnosno njih 40%. 25. srpnja na stranici najzanaj.osijek.hr objavljen je javni poziv u kojemu se Brucoše 4 fakulteta u Osijeku poziva da se prijave za jednu od najizdašnijih stipendija u cijeloj Hrvatskoj. Najbolje za najbolje je gradsko-poduzetnička stipendija, jedina u Hrvatskoj kojoj je cilj zadržati najbolje od osječkih studenata u Osijeku i privući druge iz Hrvatske. Javni poziv objavljen je 25. srpnja, a od tada telefon u Osječkoj gradskoj upravi svakodnevno zvoni. Ne treba čuditi jer najbolje za najbolje jedna je od najizdašnijih studentskih stipendija u Hrvatskoj. Dajemo 66 stipendija od ukupnom iznosu od najmanje 450 eura, od čega grad osigurava 300 eura, a tvrtka najmanje 150, dakle može i više. A evo kako možete postati stipendistom ove gradsko-poduzetničke stipendije po svom modelu jedinstvene u Hrvatskoj. Student treba pronaći tvrtku koja je iz Osijeka, koja udovoljava uvjetima.
to može učiniti na tom portalu. Danas evo imamo 9 tvrtke već koje sudjeluju, ali to nije ograničenje, mogu i druge tvrtke. Student se treba njima javiti, dakle izabrati onu tvrtku u kojoj bi on volio raditi nakon završetka studija. Ako oni postignu dogovor, ako tvrtka pristane stipendirati toga studenta, dakle tvrtka bira, onda se oni javljaju, to je student se javlja na javni poziv koji je 25. srpnja ove godine otvoren, otvoren do utroška sredstava, odnosno neke godine dana će biti otprilike otvoren. A prijaviti se mogu Brucoš i Ferita, Medicinskog fakulteta Osijek ili Odjela za fiziku te matematiku, jer upravo se na te 4 sastavnice Osječkog sveučilišta studenti obrazuju za deficitarna zanimanja. Ovom stipendijom želimo one najbolje privući upravo u grad Osijek, dakle najbolje maturante, najkvalitetnije, da dođu studirati u Osijek uz ovu relativno visoku stipendiju i činjenicu da stipendija kreće od prve godine preddiplomskog studija, što je rijetkost, odnosno nema puno takvih stipendija da kreće od prve godine i s tim iznosom, i na ovo gledamo kao na potporu gospodarstvu. Jer inicijativa je došla iz Osijek Software City-a, čije tvrtke muku muče s pronalaskom kvalitetnih kadrova. Na ovaj način odabrane stipendiste pratit će od samoga početka, upoznavati ih s poslom i nakon završetka studija dobiti gotovog radnika, kroz čiji će bankovni račun dotada proći i do 27.000 eura. Web portal najzanaj.osijek.hr i dodatno mail adresa gdje se mogu slati upiti potpore@osijek.hr. Proširenje kapaciteta dječjeg vrtića Maslačak u Petrijevcima od velike je važnosti za taj kraj. Za koji dan vrtić otvara vrata za 40-ak mališana, a od jeseni 2023. kapacitet vrtića trebao bi se povećati za 15-ak mjesta. Briga za svoje najmlađe stanovnike u sklopu sveobuhvatne demografske politike jedan je od dugogodišnjih prioriteta vodstva općine Petrijevci. U vrhu ljestvice prioriteta svakako je ulaganje u dječji vrtić Maslačak, čije će proširenje omogućiti smještaj većeg broja mališana. Mi smo prije godinu dana započeli sa rekonstrukcijom, odnosno uređenjem potkrovlja zgrade dječjeg vrtića u Petrijevcima na način da smo prije 8 godina, odnosno 2014. uredili kompletno novi kos i krov, uredili donji dio vrtića vrijednosti 1.800.000, gdje smo državnu potporu imali od 1.400.000, a 400.000 je sudjelovala i općina Petrijevci. Građevinski zahvati na proširenju kapaciteta dječjeg vrtića uspješno su provedeni, pa slijedi njegovo opremanje. Ovdje nas je dalo da idemo u proširenje misa roditelja koji su imali zahtjev za jaslice, ali isto tako i povećana zainteresiranost i za djecu od 3 do 6 godina, tako da u ovom trenutku možemo primiti do 44 djece. I evo za sam početak ove godine, negdje početkom rujna, imamo do sad prijavljeno 41 dijete, što znači da ćemo zadovoljiti potrebu naših roditelja bar na samom početku ove nove pedagoške godine. Potkrovlje dječjeg vrtića otvara potpuno nove mogućnosti smještaja petrijevačke djece. Potkrovlje vrtića smo započeli sa građevinskim radovima, ovim grubim i stepeništem prošle godine, gdje smo uložili oko 500.000, 80% smo dobili od ureda za mlade, tako da smo evo uspjeli taj dio riješiti, a ove godine želimo nastaviti do kraja uređenje gdje bi po troškovniku trebalo negdje 2.270.000 kuna. Načelnik općine Petrijevci ističe kako je okvirna financijska konstrukcija već zatvorena. Prošli smo na natječaju Ministarstva regionalnog razvoja sa 260.000, prijavili smo se na natječaj županije još za 150, ali isto tako od Ministarstva obrazovanja su se prijavili natječaj sa 1.224.000, odnosno za jednu skupinu, kako je i predviđeno pravilnikom natječaja. Očekujem da ćemo ovih 2.270.000 osigurati na način da ovih 1.650.000 imamo sufinanciranje, a 620.000 da izdvoji općina u ovoj narednoj godini. Za 20-ak dana, dakle početkom rujna,
Petrijevački će dječji vrtić Maslačak ponovo otvoriti vrata za 40-ak mališana vrtičke jasličke dobi s ovog područja, a očekuje se kako će se za novu pedagošku godinu od jeseni 2023. godine kapacitet vrtića povećati na 55 do 60 mališana. Čini se da sve više posjetitelja prepoznaje turističke vrijednosti Osječko-baranjske županije, pa se broj noćenja povećava. Ljetni mjeseci na kontinentu nisu top sezona, ali podaci se vizitora govore da su brojke rekordne. U odnosu na prošlu godinu, u prvih 7 mjeseci 2022. bilježi se 63% više dolazaka i 35% više noćenja na području Osječko-baranjske županije. Značajno povećanje bilježi se i kod dolazaka kruzera, pa je riječnim putem u Osječko-baranjsku županiju stiglo 112% više gostiju nego prošle godine. Iako su lipanj i srpanj bili uspješniji nego proteklih godina, najviše posjetitelja, prema dosadašnjem iskustvu, očekuje se u rujnu i listopadu, kada se sezona seli na kontinent. Osječko-baranjski župan Ivan Anušić istaknuo je kako tome pridonose i manifestacije. Početkom rujna na Staroj Dravi u Bilju održat će se 68. svjetsko prvenstvo u ribolovu, Fišijada u Belom Manastiru, a slijede ribarski dani u Kopačevu, tradicionalna manifestacija koja privlači više od 10.000 posjetitelja tijekom 3 dana, te festival biciklističke rekreacije Febire, pa baranjski polumaraton, vinski maraton i krajem rujna i početkom listopada 4. izdanje manifestacije Hedonist. Slavonija i Baranja, osim nadaleko poznata 4 vinogorja, izvrsnih vina i prekrasnih vinskih podruma, začinjenih vrhunskom tradicionalnom gastronomijom, odnedavno u ponudi ima i obnovljeni dvorac u Tikvešu. Riječ je o novoj turističkoj atrakciji smještenoj u sjevernom dijelu parka prirode Kopački rit. Prezentacijsko-edukacijski centar Tikveš jedinstveni je multimedijalni interaktivni postav koji posjetiteljima približava sve najvažnije osobine i prirodne fenomene Kopačkog rita. Ovo je prostor za istraživanje i učenje, ali i prostor za otkrivanje svih tajni parka i upoznavanje bogate kulturno-povijesne baštine uz pomoć najmodernije tehnologije. Kopački rit također od otvorenja dvorca prije 3 mjeseca bilježi rekordan broj posjetitelja. U svibnju je ostvaren najveći broj dolazaka ikad, a lipanj i srpanj su prema broju posjetitelja najbolje lipanj i srpanj do sada. Sveučilište Josipa Jurja Strossmayera u Osijeku od iduće će akademske godine biti bogatije za još jedan studijski program, nakon što je Fakultet za odgojne i obrazovne znanosti pokrenuo studij edukacijske rehabilitacije. Odmah nakon otvaranja prijava pristiglo je 2 puta više kandidatura od kvote 40+5. Studij će se održavati prema principu 3+2. Nakon 3 godine preddiplomskog studija upisivat će se 2-godišnji diplomski studij. Motivacijski razgovori kandidata za studij edukacijske rehabilitacije provodit će se od 12. do 15. rujna u prostorijama Fakulteta za odgojne i obrazovne znanosti, o čemu će kandidati biti pravovremeno obaviješteni. Grad Našice i ove će godine osigurati besplatne radne bilježnice za sve učenike našičkih osnovnih škola. Opremu za praćenje nastavnog sadržaja dobit će polaznici Osnovne škole Kralja Tomislava, Osnovne škole Dore Pejačević i Osnovne škole Ivana Brnjika Slovaka Jelisavac. Vrijednost nabave, koja će biti realizirana do kraja kolovoza, iznosi 515.000 kuna. Sukladno tome, radne bilježnice za školsku godinu 2022-2023. bit će dostavljene školama koje će ih dalje distribuirati učenicima. Najveći Marijanski blagdan, Velika Gospa, i ove će godine u Aljmaško svetište Gospe od Utočišta dovesti velik broj hodočasnika i vjernika. Kako bi mogli nesmetano obavljati svoje pobožnosti, brojne su službe i ove godine udružene u organizaciji blagdana. Sve bi trebalo biti uobičajeno, osim pristupa Aljmašu, koji će zbog radova u Sarvašu i Bijelom brdu biti preusmjeren na 10 km duži obilazak. Mnogi zbog toga negoduju, no iz HAC-a nitko nadležan nije bio na današnjoj tiskovnoj. Ovih dana brojne službe intenzivno pripremaju uvjete za nesmetano obilježavanje blagdana Velike Gospe u Aljmašu. Tisuće vjernika pohodit će ovo svetište, jedno od najpoznatijih u Hrvatskoj. Prema nauku Katoličke crkve, zagovor Kristove majke ima neusporedivu snagu i malo tko ne zna bar za jedno uslišanje. Oni upućeni znaju da je i prvo novozavjetno čudo koje je Isus učinio na svadbi u Kani Galilejskoj učinjeno upravo kao odgovor na Gospine riječi "vina nemaju". Duhovna priprava za Veliki blagdan počet će trodnevnicom. Zato slavlje mi ćemo se i ove godine pripremiti sa trodnevnicom koja će početi u četvrtak 11. kolovoza.
Kroz tri dana, dakle četvrtak, petak i subota, bit će misa u 18 sati, a nakon toga euharistijsko klanjanje s molitvama za ozdravljenje i oslobođenje. Trodnevnicu i ove godine vodi fra Ivan Matić, voditelj duhovni obnova u kući susreta u Tabor u Samoboru. Sveta misa na uočnicu služit će se u 9.30, križni put počinje u 17.30, večernja misa u 19, procesija u 21 sat na uočnicu. Što se tiče Velike Gospe, svete mise su 6, 8, 10, 12, 16 i 18 sati. Ova u 12 je za stradalnike Domovinskog rata, a ova u 18 za mlade bračne parove i njihovu djecu, jer se nakon te mise dijeli blagoslov male djece. Do spomenute prve jutarnje mise na samu Veliku Gospu, mnogi će hodočasnici pristići u Aljmaš. Pješke ili vozilima oprez je neophodan. Poziv također i hodočasnicima koji dolaze pješke, a to je da i oni se oboružaju strpljenjem, da polako se kreću kroz naseljena mjesta, a pogotovo izvan naseljenog mjesta. Nadalje, sa sobom trebaju ponijeti vode, moraju na sebi imati nekakva reflektirajuća sredstva, prsluke, baterijske lampe ili bilo šta što daje nekakvu svjetlost. Oni koji se kreću u noćnim uvjetima, takvih će biti jako puno. Nezgodna okolnost ove bi godine mogla biti činjenica da će zbog radova kroz Sarvaš i dalje taj pravac biti zatvoren, a obilazak nužan. To znači obilazno, ne ide se na državnu cestu 213 ravno prema Aljmašu, nego se mora ići obilazno. Mi ćemo biti na raskrižju. Ukoliko bude situacija da ne bude dozvoljen promet ovim dijelom, ovom dionicom državne ceste broj 213, policijski službenici će onda biti na ulazu pa će usmjeravati vozače na službenu alternativnu rutu kretanja dolaska do svetišta. Tako da neće biti prilike da neko kažnjamo ili neće moći proći, mi ćemo biti tamo na ulazu. Kad jednom stignu svetište, hodočasnike će dočekati visoka razina organizacije. Na 15 jutara bit će malčiran teren za parkiranje. Uredili smo same ulaze u samo selo, osigurali smo dovoljno pitke vode. Jedna cisterna pitke vode bit će postavljena na parkiralište kod svetišta i ova slavina ovdje u samom centru će biti aktivirana. Bit će postavljeno 10 izvodnih mjesta gdje se može točiti voda. Biti će osigurano 11 sanitarnih čvorova. Jedan sanitarni čvor bit će gore na samome ulazu u mjesto gdje će i autobusi istovarati. Oni redovne linije koje dolaze će okretati na samom gore središtu, na ulazku u mjesto Aljmaš. Tamo će istovarati putnike i normalno tamo su nam parkirališta i osoblje dobrovoljnog vatrogasnog društva i osoblje policije koji će regulirati promet. Imamo oko 30 zakupaca za samu Gospu. Najveći marijanski blagdan Velika Gospa u Aljmaško će svetište dakle opet privući veliki broj hodočasnika. Biće to za njih veliki dan, ali i za aljmaškog župnika Antu Markića, koji zadnji puta s pozicije upravitelja organizira blagdan jer odlazi u mirovinu. A svoju oproštajnu svetu misu služit će 28. kolovoza u 9 sati i 30 minuta. Nakon što je 26-godišnja osječka tenisačica Dona Vekić kao sretna gubitnica iz završnog kruga kvalifikacija ipak ušla u prvo kolo glavnog turnira WTA serije 1000 u kanadskom Torontu, za nju se nepremostivom preprekom ponovo pokazala Rumunjka Simona Halep. I u njihovom trećem međusobnom susretu ponovo je vrlo uvjerljivo slavila Rumunjka Halep i to rezultatom 2:0 po setovima 6:0 i 6:2 za samo 60 minuta igre. Osječanka Dona Vekić od ovog je tjedna na 82. mjestu svjetske WTA ljestvice, a nakon Toronta nastupit će od 15. kolovoza na turniru u američkom Cincinnatiju. Poslije sporta vrijeme koje će sutra biti pretežno sunčano, u unutrašnjosti umjerena na oblaka. Rano ujutro više će oblaka biti u Slavoniji i Baranji te u Posavini još ponegdje uz malo kiše. Vjetar sjeverni, sjeveroistočni. Najniža temperatura sutra od 13 do 18, dnevno će se kretati između 24 i 29 Celzijevih stupnjeva.
Hvala vam što ste bili s nama. Ugodan vam nastavak večeri. Doviđenja.